Najprije bih krenuo od proglašenja odjeljenja sa najmanjim brojem izostanaka, što je izgleda i najinteresantnije. Na trećem mjestu ove godine je prvo 4, sa prosječno 16,72 izostanka po učeniku, odjeljenjski starešina profesor Irena Vidanović. Na drugom mjestu, treće 3, 13,91, odjeljenjski starešina Brankica Savić. I na prvom mjestu, drugo 4, sa prosječno 11,33 po učeniku, odjeljenjski starešina magistar Ivica Panić. Što se prosječne ocjene tiče, moram da kažem da je odlična. 4,60 ove godine. Na trećem mjestu po uspjehu, dakle, su drugo 3 i treće 4 sa istom prosječnom ocenom, 4,80. Odjeljenjske starešine Tamara Kutnešić-Stančić i Aleksandra Zdravković. Na drugom mjestu je četvrto 4 sa prosječnom ocenom 4,82. Odjeljenjski starešina Ljubomir Milanović. I na prvom mjestu sa prosječnom ocenom 4,87, odjeljenje četvrto 3, odjeljenjski starešina Zoran Jocić.